Dobar dan i dobrodošli, dragi gledatelji, u proučavanje biblijskih lekcija. Pred nama je treća lekcija koja nosi naslov Tko može opstati? Što nam kažu ove ključni citati koje imamo? Stih iz poslanice Titu, drugog poglavlja, nam kaže: Iščekujući blaženu nadu i pojavu slave velikog Boga i spasitelja našega Isusa Krista. Uh-huh. Citat iz Velike borbe kaže: Jedna od najsvečanijih i najslavnijih istina u Bibliji je istina o drugom dolasku Isusa Krista, koji će doći dovršiti veliko dijelo otkupljenja. Učenje o drugom Kristovom dolasku ključni je nauk Svetoga pisma. Hvala. Vidimo da ćemo proučavati o Kristovom drugom dolasku i što ono predstavlja za ljude. I u prvom bloku pitanja govorimo o doslovnom povratku. Navedite najdragocjenije obećanje iz Svetog pisma. Najdragocjenije obećanje iz Svetog pisma je upravo to obećanje o drugom Kristovom dolasku. I ovdje nam je u komentaru navedeno kako je to stoljećima, to obećanje o drugom Kristovom dolasku, stoljećima blažena nada svih vjernika, svih Kristovih sljedbenika. I to je obećanje koje je Krist dao na rastanku, kada je, dakle, odlazio na nebo. To je, ovdje nam kaže da je to rasvjetljavalo učenicima budućnost i ispunjavalo im srca radošću i nadom koju nije mogla potisnuti nikakva žalost, niti pomlačiti nikakvo progonstvo. I o tome govori ovdje i apostol Pavao, dakle, sa sigurnošću jednom da, bez obzira na to što se događa, on ima nadu to kada Bog, kada Isus drugi put dođe, da će on biti nagrađen zato što je služio Bogu i zato što je dopustio da Bog radi u njegovom životu. A ovdje nam se to posebno pokazuje kako je to bilo važno za u tim periodima, kao usred svih stradanja i progona koje su oni preživljavali i proživljavali, da je to imalo tu funkciju da ih ohrabri i da ih utješi kada su, kada im se činilo da sve na ovoj zemlji je okrenuto protiv njih i da svi ih pokušavaju samo uništiti. A jednako tako i u današnjem vremenu to treba biti naša blažena nada sa svim izazovima i poteškoćama s kojima se suočavamo. Ovo nam može pružiti i mir i jednu nadu da ovo nije sve što postoji. Hvala. Znači vidimo da je to učenicima u ranoj kršćanskoj crkvi bila velika nada i, znači, glavna jedna velika motivacija u progonstvima, u susretu sa, znači, sa smrti, gdje su bili progonjeni i ubijani. Znači, oni su i dalje bili spremni sve to činiti zbog te nade koje su imali i zbog obećanja koje im je Krist dao. Tako je. Zašto su detalji u proročanstvima o Kristovom povratku toliko važni? Mi možemo proučavati ovo samo površno, ali tada upadamo, tada ćemo lako upasti u nekakve zamke i povjerovati u različite zablude koje su se pojavile, jer tijekom godina, tijekom vremena, kada se ljudi bave nekom temom, dolaze različite neke nove ideje. I onda mnogi ljudi povjeruju te ideje i krenu za tim idejama, i ovdje nam se govori o tome da u komentaru isto primjeri iz Velike borbe nam se govori o nekoliko vjerovanja i učenja koja su se pojavila u 18. stoljeću, poput obraćenja cijelog svijeta ili uspostavljanje Kristove duhovne vladavine na ovome svijetu. To je nešto što nije vjerovala apostolska crkva, to jest to nisu vjerovali prvi kršćani, ali zbog činjenice da mnogi nisu temeljito i detaljno proučavali Božju riječ, lako su povjerovali u ovakve zablude. I ovdje nam se još na kraju govori o tome da svaka zabluda naravno ima svoje štetne posljedice, i u ovom slučaju to je često onda nekakav osjećaj bezbrižnosti i sigurnosti koji nije utemeljen. Mi možemo imati osjećaj sigurnosti koji može biti utemeljen na našoj povezanosti i sigurnosti u Božju milost i Božju ljubav i njegovu moć i sposobnost da nas spasi, ali u ovom slučaju zablude nas mogu dovesti u nekakav položaj gdje ćemo se mi neutemeljeno osjećati bezbrižno i sigurno i ne pripremiti onda za drugi Kristov dolazak. Hvala, upravo je to, znači, bitno što mi nećemo biti, nećemo raditi da se spremamo, nego ćemo ostaviti onako kakvi jesmo u našoj grešnosti. I upravo ćemo u ostatku lekcije proučavati neke od detalja o tome kakav će biti Kristov dolazak. I prvi
blok koji govori o tome. Drugi nam govorimo o tome da, da će on biti doslovan i vidljiv. A pitanje na koji način će Isus ponovo doći? Kao što je ovdje naslov ovog dijela lekcije, doslovan i vidljiv. On će doći doslovno, dakle, to neće biti nekako duhovan dolazak ili nekakav metaforičan dolazak koji neće biti fizički. Dakle, on će doći fizički, doslovno, i bit će vidljiv. U prethodnom isto, prethodnom pitanju gdje se govorilo o detaljima, u tim stihovima je bilo navedeno kako će on biti vidljiv, dakle, svima i da će ga svi ugledati, da će on doći sa velikom slavom. O tome ćemo govoriti i dalje. I kada je Isus odlazio, anđeli su obećali, rekli učenicima da će isti taj Isus doći ovako, dakle, jednako tako kao što se uzme da su oni mogli vidjeti, da je on u tijelu se otišao na nebo, da će jednako tako se oni vratiti. I to je ponovno, dakle, podsjećanje, i to je bilo to obećanje na koje se mi možemo isto osloniti kada razmišljamo o tome kako će izgledati drugi Kristov dolazak. A ono što će ipak biti razlika, dakle, neće biti potpuno isti način kako koji se uznio na nebo, nego će doći sa puno većom slavom i sjajem, o tome ćemo isto dalje govoriti. Hvala. Što ovo znači u vezi Kristovog uskrsnuća? Ovdje ponovno, znači, bilo je nekakvih zabluda i teorija. Ovdje se govori o svećenicima i poglavarima koji su pokušali predstaviti da Krist nije uistinu niti umro, niti onda, naravno, da nije niti uskrsnuo, nego da ili se samo nesvijestio, ili da je to nije bilo stvarno njegovo tijelo, nego je samo nešto bilo nalik na tijelo. Ali mi možemo vidjeti prema zapisima da to nije bio slučaj. I ovdje postupak rimskih vojnika pobija ovakve nekakve teorije koje su mu proboli rebra, jer su prepoznali da je već bio mrtav. I onda mu nisu prelomili noge, što je inače bio običaj ako netko nije umro. I možemo se prisjetiti i iskustava učenika, primjerice tome koji nije bio siguran, nije mogao vjerovati iskustvima drugih, onome što su drugi prenosili, on je želio se sam uvjeriti. I onda, kad je susreo Isusa, nakon što je Krist uskrsnuo, kada ga je susreo i Krist mu je dao da on može položiti svoje ruke u njegove rane, da može dotaknuti i osjetiti, dakle, da je on stvarno fizički uskrsnuo, da je on prisutan u svome tijelu, to je njemu stvorilo jednu potpunu sigurnost o čemu se, što se dogodilo. I jednako tako, nakon toga oni su ga više puta isusreli, vidjeli i proveli vrijeme s njim, jednako tako onda Krist dolazi ponovno u tijelu. Hvala. Znači, imamo brojne dokaze koji dokazuju to da je Krist uskrsnuo tijelu nakon što se on susretao s učenicima, kad je jeo s njima. Znači, isto tako, znači, će on u tijelu i doći ponovno. I u trećem bloku pitanja govorimo o njegovom slavnom dolasku. Pa da, opišite doslovni Isusov drugi dolazak s neba. U stih iz Mateja kaže: a kad sin čovječi dođe u slavi svojoj i svi sveti anđeli s njime, tada će sjesti na prijestolje slave svoje. I ovdje je to opisano samo: on će doći u svojoj slavi i, dakle, svi anđeli će doći s njim. A kada mi pokušamo ljudskim jezikom, ljudskim riječima opisati slavu tog prizora, mi smo ograničeni, tako da ne možemo to u potpunosti opisati. Ali ovdje je to pokušano učiniti da nam se jednostavno dočara kako je to nešto što mi, nešto nalik ničemu što smo mi do sad vidjeli u našem životu i ničemu što mi možemo zamisliti uopće. I ovdje kaže, dakle, da je živi oblak veličanstva i neopisive slave bio prisutan, mogli su vidjeti Isusov dragi lik, ali je tada bila prisutna i bila je vidljiva i njegova moć i njegova slava. Kaže da je na njegovom ogrtaču, na boku, je bilo napisano ime kralj kraljeva, gospodar gospodara. I imao je, dakle, na svetom čelu imao krunu slave. I njegovo lice je sjalo kao sunce u podne, oči su mu bile kao ognjeni plamen, a noge slično užarenoj mjedi. I glas mu je zvučao kao zvuk mnogih glazbala, zemlja je podrhtavala pred njim, nebo se izmaklo kao knjiga koja se smota sa svojih mjesta, pomaknu se sve gore i svi otoci. Tada ćemo, u stvari, mi vidjeti u potpunosti koliki autoritet i vlast, moć ima Krist, koji on u svom prvom dolasku, kada je došao na zemlju kao
kao sluga i konačnici kao žrtva. On tada to nije pokazao i mnogi zato zaboravljaju da je on u stvari kralj, kraljeva, gospodar, gospodara. Hvala. Znači ovo pitanje zapravo da opišemo, taj dolazak je nezgodno jer zapravo mi ne možemo tako to je opisati. Znači vidimo koliko će on biti slavan i znači kako će Krist doći sa takvim autoritetom. I upravo nas zato B pitanje pita koliko živućih stanovnika zemlje neće biti u stanju promatrati taj dolazak? Da, dakle mnogi koji će biti živi u tom trenutku, ali i oni koji se govori o nekim drugima koji su ga proboli, koji su ga osudili, koji su dakle, sudjelovali u raspeću, da će i oni biti u mogućnosti doživjeti taj dolazak, da će oni dakle, prije toga biti uskrsnuti, ali oni će moći to doživjeti, moći će to vidjeti, ali možda samo na trenutak, jer ovdje nam se govori o tome da će oni da će oni se nalaziti u strašnoj duševnoj patnji i užasu, jer će shvatiti protiv koga su se oni borili, koga su oni odbacili u stvari, i shvatit će koliko su kobnu pogrešku u stvari učinili. I zato će vikati padnite na nas i sakrite nas od lica onoga koji sjedi na prijestolju i od janjetove srdžbe, jer dođe veliki dan njihove srdžbe i tko može opstati. Oni u stvari neće biti u stanju promatrati taj dolazak, pokušat će se sakriti, nasuprot naravno onima koji će biti spremni za taj dolazak, koji će ga iščekivati s radošćom, oni će promatrati i uživati u tim trenucima, to će biti najsretniji trenuci njihovog života. S druge strane, oni koji su odbacili Krista, koji su također se radili protiv njega, oni kada shvate njegovu silu i moć koja je ovdje bila prethodno opisana, oni jednostavno samo će se željeti sakriti od toga jer će biti svjesni i svoje, dakle što smo spomenuli, svoje pogreške, ali bit će svjesni svoje nedostojnosti i jednostavno to, činjenica da bez Krista oni ne mogu opstati. Da, hvala. U četvrtom bloku pitanja nastavljamo govoriti o svrsi njegovog dolaska i što je glavna svrha drugog Kristovog dolaska? Ovdje se govori u stihu iz Mateja da će doći i naplatiti svakome po njegovom dijelu. Kao što je on obećao, dakle, rekao je da idem i doći ću ponovno, da vas uzmem k sebi, da vi budete gdje sam ja. U stvari je to nekakva kruna plana otkupljenja gdje će oni koji su vjerovali Bogu, koji su dopustili, koji su prihvatili plan spasenja i Kristovu žrtvu i oproštenje grijeha koje Bog nudi svima koji se žele pokajati, oni će primiti nagradu. I sad ovdje, da ne bismo pogrešno razumjeli, mi svojim djelima ne možemo zaslužiti tu nagradu i to jest naša djela neće biti nagrađena zato što su ona sama po sebi nam pružuju nekakve zasluge ili su ona izvršena snagom naše prirode. To se ovdje lijepo objašnjava u knjizi Biblijski komentari. Da nas Bog prihvaća jedino Kristovim zaslugama, a ta dijela milosti, ljubavi, milosrđa koja mi činimo predstavljaju samo plodove vjere i Bog je odredio da ona postaju za nas blagoslov. I dalje se govori o tome jer ljudi trebaju primiti nagradu po svojim dijelima. Dakle, to je jedan, možemo reći, objektivni kriterij koji u stvari pokazuje što je nama u srcu. I nikakvo djelo koje mi možda činimo našom snagom, snagom naše griješne prirode, to ne može biti prihvaćeno od Boga. To nije na prvom mjestu savršeno nikad, to nije sveto i to je u stvari beskorisno ako želimo time zaslužiti nešto. Ali ovdje nam kaže, mi miris Kristovih zasluga čini naša djela Bogu ugodnima i to nas osposobljava da činimo djela za koje će nas On nagraditi. I u našim samim djelima ponovno nema nikakvih zasluga i čak i ako mi bilo što učinimo dobro, dalje smo beskorisne sluge. I učinili smo samo ono što smo bili dužni učiniti, a naša djela nisu izvršena snagom naše griješne prirode. Dakle, Bog u nama želi učiniti promjenu i On želi živjeti u nama kada smo mi povezani s njim konstantno, o tome ćemo isto dalje govoriti. Onda ćemo mi, dakle, zato što Bog živi u nama, neminovno će se događati dobra djela i mi ćemo živjeti jednim životom koji je u potpunosti skladu sa Božjom voljom. Hvala. Znači, Krist će donijeti naplatu, znači dijela, i tu imamo dvije skupine ljudi, oni koji su činili dobro i oni koji su činili zlo.
I u Bepinju nas pitao što će biti s onima koji su umrli u nadi da će doživjeti Isusov povratak. Na ovoj zemlji mnogi koji, dakle, umiru vjernici, ponekad oni koji su ostanu živi budu obeshrabreni time i možda i posumnjaju u onu blaženu nadu o uskrsnuću i blaženu nadu o drugom Kristovom dolasku, ali vidimo da su se sa takvim situacijama su se susretali jednako i prvi kršćani. Apostol Pavo upravo zato piše ovdje u prvoj poslanici Solunjanima, ne bih htio da budete u neznanju onima koji su usnuli, da se ne žalostite kao i ostali koji nemaju nade. I kaže, jer ako vjerujemo da Isus umro i uskrsnu, tako će Bog i one koji usnuše u Isusu privesti zajedno s njime. I on ovdje dalje opisuje, on je nadao se da će Krist doći dok je on još uvijek živ. Ali kaže da će Isus na zapovjedi, na glas arkanđela, to jest da će, kad će on sići s neba, da će najprije uskrsnuti mrtvi u Kristu. Dakle, kada Krist bude se vraćao na zemlju, prvo će uskrsnuti mrtvi u Kristu i mi ćemo se tada susresti sa njima, a mislim, oni će također se susresti i sa Gospodom i sa svojim spasiteljem. I dalje apostol Pavel kaže, daje savjet Solunjanima isto da ovako jedni druge ohrabruju, da jedni druge ovako tješe. To je isto jedna, ja bih rekao, vrlo važna točka i ohrabrenje koje može biti korisno, jer svatko od nas je susreti sa smrću kad tad. Tako je. I ono što je, znači, bitno, znači, ljudi koji su i umrli, onaj, za njih smrt je kao jedan san koji prolazi kao trenutak, i oni će u sljedećem trenutku koji su umrli u toj nadi će biti uskrsnuti, znači preobraženi, i sad susreće se sa svim vjernima koji su, znači, isto tako umrli u nadi Kristovog povratka. S druge strane, što će se dogoditi onima koji se nisu pokajali? Da, ovdje postoji ta druga skupina koji svojim izborom nisu prihvatili ponudu da se pokaju i da prihvate Kristovu žrtvu. I tu je naš izbor ključan, a ovdje u Marku nam kaže, jer tko god se postidi mene i mojih riječi u ovome naraštaju, njega će se postidjeti, dakle, u ovom trenutku, u ovom, dok je na zemlji, tko se postidi Krista i njegovih riječi, njega će se postidjeti i Sin čovječi kad dođe u slavi Oca svojega s anđelima svetim. Ovdje se govori isto o tom iskustvu u ovom komentaru ispod, da mnogi u životu koji odbacuju istinu imaju trenutaka kada ih savjest ponovno pominje, kad se savjest budi, kada Sveti Duh šalje pozive, upućuje pozive srcu. Ali ako oni nastave odbacivati taj glas Svetog Duha i ignorirati ga, u jednom trenutku, o tome smo već i proučavali ranije u biblijskim lekcijama, u jednom trenutku oni će postati potpuno neosjetljivi na taj glas i on neće više na njih moći djelovati. I onda će se na kraju morati suočiti sa tim da su propustili priliku koju su imali, kao što svatko od nas u stvari, dakle, ima priliku. I ako propustimo tu priliku, jednom će prestati mogućnost kada ćemo moći učiniti promjenu u našem životu i tada će ostati jedino taj, ono što smo spominjali ranije, taj užas i svijest da smo odbacili ljubav i brigu i milost onoga ko nas je želio spasiti, i oni će jednostavno, budući da su ostali grešni, biti uništeni. Hvala. U zadnjem bloku pitanja govorimo o spremnosti, kako se možemo pripremiti i kako trebamo biti spremni. I A pitanje nas pita kako bismo bili spremni da svjedočimo ovim posljednjim događajima u stanju budnosti, koja vrsta karaktera nam je potrebna? Potrebna je vrsta karaktera koju nijedan čovjek ne može razviti sam. Potrebna je vrsta karaktera koju nijedan čovjek nema sam, niti može razviti sam. I to je opisano ovdje uspoređeno s jednim poljskim cvijetom koji ima korijen u zemlji i on prima zrak, rosu, kišu i sunce, tako i mi jednako moramo primiti od Boga sve što služi životu duše. Mi, dakle, trebamo imati vjeru u Boga i održavati životnu povezanost s njim, i tada možemo postati dionici njegove prirode i dobiti moć da slušamo njegove zapovjedi
I bez toga, dakle bez toga da mi vjerujemo u Boga i održavamo životnu povezanost s njim, nije moguće niti da održimo Božje zapovjedi, niti da prođemo kroz iskušenja, niti da spremno dočekamo sve događaje koji dolaze. I jedino tako, bez obzira kakva smo mi osoba, kakve imamo možda pozitivne osobine, mm-hmm. na kakvom smo položaju, imamo li puno iskustva, bez obzira na to, mi ne možemo, ne možemo održati čist, snažan život ako naš život nije skrenut Kristu, s Kristom u Bogu. I naravno, što više odgovornosti imamo, to trebamo također sve tješnje biti povezani sa Bogom. Hvala. I što onda trebamo činiti svi mi koji čekamo drugi Kristov za dolazak? Pa možemo se vratiti na ono pitanje, C pitanje iz četvrtog, gdje je uh-huh. bilo što će dogoditi s onima koji se nisu pokajali. Ono što su oni mogli učiniti i što svatko od nas u stvari može uh-huh. učiniti je kad Sveti Duh nam šalje pozive, da mi odgovorimo na te pozive, ili imamo izbor također ignorirati te pozive. A ono što svi mi trebamo činiti, ovdje nam se upućuje poziv da bdijemo, upućuje nam se poziv također da budemo strpljivi. To su ovdje koji se nalaze u stihovima, koji se ponavljaju isto u više puta, ovdje i u Marku uh-huh. i u Jakovu. Također se ovo spominje se na drugim mjestu, bdijte i molite. Dakle, to su nekakve važni, rekao bih, aspekti našeg očekivanja drugog Kristova dolaska, koje ne može biti pasivno, nego mora uključivati i bdjenje, dakle nekakvu svijest, pažnju, ali s druge strane i strpljivost, budući da mi ne znamo kad će se to dogoditi i da ne budemo naivni i, rekao bih, iracionalni očekivati mm-hmm. nešto onako kako bismo mi željeli, jer mi ne znamo Božju volju po tom pitanju, dakle nitko ne zna kad će biti trenutak drugog Kristova dolaska, ali ono što je ključno, da se mi pripremamo za taj drugi Kristova dolazak. Mm-hmm. I to se upravo čini tako da mi izgrađujemo sada naš odnos sa Bogom, da mi se svakoga dana hodimo s njim kroz naš život. I ovdje nam se govori i o kasnoj, i o ranoj i o kasnoj kiši, dakle da primamo i ranu kišu, da se kroz vjeru u Boga da primamo djelovanje njegovog Svetog Duha i dan danas, kako bismo, kada bude se dogodilo obilno izljevanje u kasnoj kiši, da bismo mogli biti spremni to primiti. Ako se ne pripremamo danas za to, kada se dogodi obilno mm-hmm. izljevanje, mi nećemo biti ti koji ćemo biti spremni za to i netko drugi će primiti taj obilan dar Svetoga Duha. Također nam se daje uputa ovdje, strpite se i učvrstite svoja srca. Da, hvala. I pročitao bih rečenicu koja kaže tu u komentaru da u životima onih koji poslušaju ovu naredbu i bdiju i mole, da će postojati unutrašnja struja sreće koja će blagosloviti sve s kojima dođu u kontakt. Mi za to isto govori način na koji moramo bdjeti i moliti, očekivati da je Kristov dolazak ne u nekoj strepnji i strahu, već na jedan način koji da se radujemo tome što očekujemo. Tako je, upravo to je važno da istaknemo. Mnogi čak i vjernici kada razmišljaju o drugom Kristovom dolasku, razmišljaju o tome kao nekakvom događaju pred kojim strepe, pred kojim se oni nekako boje. Mm-hmm. Naravno, to je veličanstven događaj, to je događaj kojim ćemo se susresti sa vladarom svemira. Tako da moramo prema tome pristupati ozbiljno. Mm-hmm. Ali o tome trebamo razmišljati za srećnost. I oni koji iščekuju drugi Kristov dolazak, koji vjeruju, oni ne mogu, koji vjeruju dakle da je to dolazak, to je da to naše spasenje na kraju krajeva, da smo u konačnosti ćemo biti oslobođeni od ovozemaljskih svih problema, u konačnosti ćemo biti oslobođeni od grijeha na kraju krajeva, grijeh će biti uništen, patnja će nestati na ovoj zemlji. Mi možemo i trebamo očekivati i čekati taj drugi Kristov dolazak sa jednom radošću i sa iščekivanjem, dakle nadajući se da će on doći što brže. I naravno, to je vrlo ozbiljno, ponovno da kažem, dakle, to je vrlo ozbiljna tema i ozbiljan događaj, ali ne trebamo zbog toga čekati sa nekakvom tugom, sa nekakvim strahom, sa kakvim ga možda čekaju oni koji nisu spremni. Neka nam Bog pomogne u stvari da se mi pripremimo, da se danas pripremimo, pomirimo sa Bogom i da u bilo kojem trenutku naš život završi, mi ćemo tada takvi se susreti sa Bogom. I onda
ako mi danas smo spremni se susreti za Bogom, onda nema razloga da budemo u strahu, nego možemo samo sa radošću i sa nadom čekati drugi Kristov dolazak i pokazivati tim primjerom i drugima što Bog može učiniti. Hvala. Došli smo do kraja lekcije, ali imaš nešto što bi posebno istaknuo? Pa evo, pitanje, to jest naslov ove lekcije je tko može opstati i jedini koji mogu opstati, jedini koji će moći opstati kada Krist bude došao su oni koji su oprali svoje haljine u Kristovoj krvi, koji su očistili svoja srca i koji su dopustili da Bog svojim svetim duhom radi u njima, koji su održavali svakodnevno povezano s njim i koji su postali u potpunosti u skladu sa njegovom voljom, koji su postali savršeni i dostojni Božjom pomoću ući u novi Jeruzalem i živjeti na novoj zemlji. Hvala. Neka Bog pomogne kako bismo mi se mogli spremiti, kako bismo mi to mogli na kraju iskusiti, a Kristov dolazak te zajedno s njim mogli biti uzneseni na nebo. Amen. Amen. Dragi naš nebeski Oče, dolazimo pred tebe pri proučavanju ovih biblijskih lekcija i pouka iz tvoje riječi. Hvala ti za divna obećanja koje nam daješ, hvala ti za istine koje si nam otkrio. Hvala ti za svu ljubav i milost i blagoslove koje nam pružaš svakoga dana. Molim da budemo svjesni stvarnosti drugog Kristovog dolaska i da napomeneš da ne budemo obuzeti svim ovozemaljskim trenutnim, kratkoročnim poslovima i problemima, te da ne zaboravimo na ono što je najvažnije. Pomozi nam da već i dan danas se možemo pripremati za taj veličanstven događaj, da bismo bili jedni od onih koji će sa radošću promatrati kada Krist bude silazio i vratio se u svojoj slavi. Pomozi nam da možemo biti blagoslov za sve one koji nisu te još upoznali i da bismo mogli pomoći onih svima koji iskrenog srca te traže, da te upoznaju te da i još mnogi mogu biti spašeni. Mi se predajemo u tvoje ruke, a te se molimo u Kristovo ime. Amen.